U kalendaru ovogodišnjeg Lut Festa našla se i predstava Utopija u izvođenju glumaca Lutkarskog kazališta Mostar. Mališani iz istočnog Sarajeva bili su sjajna publika, ocijenila je glumica Marta Haubrih. Redatelj Vanja Jovanović je redatelj koji je u zadnje vrijeme postao jako poznat i popularan. Ja mogu reći osobno što se tiče rada sa njim da nam nikad nije bilo, da nismo manje radili, a produktivnije i da nam nikad nije bilo tako zanimljivo jer je malo drugačiji od ostalih redatelja s kojima smo do sad radili. Čini mi se da je i predstava drugačija u odnosu na ono što su mališani navikli. Kakva je to zapravo bila tema? Tema je predstava Utopija je... Sad da vam skratim, u biti se radi o jednoj djevojčici koja čitav svoj život ne zna gdje je otac, to je jedna obitelj umjetnika i nakon neke priče u školi ona saznaje da je njen otac otišao u drugu državu, Grubiju, kako bi tim ljudima donio umjetnost. Glumica Lutkarskog kazališta Mostar Marta Haubrih kaže da su izvođenjem ove predstave uspjeli prikazati veliki značaj umjetnosti u društvu. Znači, tema predstave je kako bez umjetnosti smo jako slabo i jako ništa. Da umjetnost jako puno znači u životu pojedinca i društva općenito. Kraj predstave posebno je ostavio utisak, barem evo na mene i na neke starije gledaoce. U pitanju je sjedinjavanje, odnosno jedinstvo dva naroda, dva svijeta. Da, svijet umjetnika i svijet tih nekih fizičkih radnika i kako jedni bez drugih zapravo ne mogu i kako su nastavili živjeti u nekoj simbiozi. 25. Međunarodni festival profesionalnih lutkarskih pozorišta za djecu Lut Fest 2024 finansijski podržavaju Ministarstvo prosvjete i kulture Republike Srpske, Ministarstvo kulture Republike Srbije i Ministarstvo spoljnih poslova, Uprava za saradnju sa dijasporom, Grad Istočno Sarajevo, Opštine Istočno Novo Sarajevo i Istočna Iliđa i sponzori kompanija Bambi i Turistička organizacija Istočno Sarajevo.